Pa još koliko Messi zarađuje po minutu? Sad ćemo vidjeti koliko Messi zarađuje po minutu. Što je Messi bolje od mene? How much money does Messi earn a minute? $233 po minutu. Što je Messi bolje od mene? Što je Messi bolje od mene? Što ja ne bih zarađivao $233 po minutu? E pa... Mbappe. How much money does Mbappe...